Odbojkašice Vukovara uvjerljivo su slavile u županijskom derbiju odigranom u okviru 9. kola prve skupine prve A lige. Na parketu dvorane Ekonomske i trgovačke škole Ivana Domca čistih 3-0 porazile su domaćina, ekipu Vinkovaca. Vukovar je po setovima bio bolji 25-19, 25-13 i 25-20, te je na taj način napravio golem iskorak prema plasmanu u ligu za prvaka. Vinkovci su bili indisponirani, mi smo bili raspoloženi, sve nam je prolazilo za rukom. Na neki način, zahvaljujući njihovoj slabijoj partiji, a moje djevojke, ja nisam imao doslovno u ekipi slabog mjesta. I još jednom, ovo nama je jako bitna utakmica koja nas definitivno svrstava među prve 4 ekipe i to nam je bio cilj. S druge strane, Vinkovci su ovim porazom izgubili šanse za plasman među prve 4 ekipe, što osim lige za prvaka donosi i izravan plasman u prvu jakosnu skupinu sljedeće sezone. Definitivno to sad gotovo. Mi ne možemo, nemamo šanse da budemo četvrti, ali kažem i ko nama bude ostao tu, ako nam ostane Rovinj, oni prenose 5 bodova, sam dolazi Nova Gradiška, to će biti utakmica isto. Gotovo pa kvalifikacijska utakmica i to za ostanak u prvoj jakosnoj skupini. Izgube li Vinkovci i taj dvoboj, ulaze u zonu izuzetno nemirnog leta. U 9. kolu druge skupine prve A lige odbojkaša momčad Borovo Vukovara gostovala je kod Čazme, gdje je u dramatičnoj utakmici osvojila 2 boda, domaćinu je pripao 1. Završilo je dakle pobjedom Vukovaraca 3-2. Čazma je prva dva seta dobila na razliku 27-25, 29-27, ali uslijedio je preokret 21-25, 20-25 i 19-15. Čestitke Borovo Vukovaru, koji je i dalje treći na ljestvici, s tim da za priželjkivanim drugim mjestom zaostaje 4 boda. U jubilarnom 10. kolu vukovarska momčad igra na domaćem parketu protiv Zadra. U 11. kolu prve Hrvatske lige rukometaša Županja je gostovala u Rijeci, gdje je pretrpjela istinsku katastrofu, poraz koji je težak čak i u košarkaškim okvirima. Domaća Kozala pobjedila ih je s čak 24 razlike, 43-19. Županja je pretposljednja, 13. s 4 osvojena boda, a u sljedećem, 12. kolu, koje je na programu 12.12. u gostove stiže križevački KTC, 9. plasirana momčad prvoligaške Karavane. 9. kolo odigrano je i u košarkaškoj A2 ligi Istok, u kojem je slobodna bila momčad Vinkovaca. Evo svih rezultata. Vukovar Strmac 88-72, Belišće Osječki Sokol 60-56, Borovo Rekord Tim 90-63, Vrijednosnice OS Darda Županja 62-74 i Požega Đakovo 87-69. Na ljestvici vodi Borovo s bodom više, ali i utakmicom više u odnosu na Đakovo i Belišće. Na 4. mjestu je Vukovar, ujedno i posljednja momčad s iznad polovičnim učinkom. Na začelju ljestvice je Županja.